Znaju šta smo, ko smo, da smo svetsko čudo osmo. Extra time. Pulto Miroslav Nackov u studiju i počinje još jedan živi format Extra Time, petak 24. januar 2014. godina, epizoda Dža ili Bu, pa ćemo da vidimo šta će da ispadne na kraju. Sve do podneva, sport, kultura, humanost na delu i naravno izbor za RGN na godinata. Nastavljamo priču. Nagradne igre u toku i sve redom, a na početku jedan house remix kako bi malo popravili raspoloženje ovog decembarskog tmurnog dana. Maybe we would live and prosper, but I doubt it. Autor emisije je očigledno zaglavljen u 2013. Imamo neke neraščišćene račune iz te godine. 2014. ljudi, i to 24. dan januarski. Dešava se. Pozdrav za sve one koji su me zaglavili u 2013. Dekari na asistenciji, šta bi ja bez njega, dragi moji. Vodite računa i budite dobri, pa ponekad povedite u kafanu te ljude koji vas podržavaju u vašim svakodnevnim obavezama. A ne, okrenemo se, pa nož u leđa i šta beš ono, u špice, šta se stavlja? Imaš je nešto... virtuelni Chris Eubank asistirao, da je živ i zdrav. On je naš stalni slušalac. Kažu da ih ima dosta. Dragulju Pejčev, od kad imamo live stream radija, kaže za prošlu nedelju najveći pikovi između 11 i 1. Dakle, extra time i fusnota. Merio čovek, kaže. Njega slušate naravno u najnovijem izdanju Fusnote, kada će verovatno obraditi zanimljive teme kao i prošlog puta, a ja i Dejan ćemo se potruditi da vas provedemo kroz najavu nekih sportskih dešavanja, kroz najavu kulturnih dešavanja. Kut se priprema za njihov godišnji koncert. Oni su prvi pritekli u pomoć porodici Nikolov, humanitaran karakter, a 31. već smo pričali o tome, dupli program, Kud sa svim ansamblima, plus Dža ili Bu kasnije, i naravno pomozimo porodici Nikolov
i budimo na tim događajima. A ponesite i neku kintu, bez obzira što je besplatan koncert prvi, koncert drugi. I čuli ste u jednoj od prošlih epizoda, veliki broj Piroćanaca najavio dolazak na besplatan koncert Džajli Bu u Dimitrovgrad. Nisam ni sumnjao, besplatno. A sutra u Pirotu, sajam pirotske peglane kobasice. It's yours for embracing, and nothing is ours. Da razjasnimo, dakle, pošto govorim na pamet od jutros. Ulaz za koncert Kuda je 100 dinara. Prihod namenjen porodici Nikolov. Plus, biće postavljene kutije gde možete ubaciti vaš dobrotvorni prilog. Nije važan iznos, važno je da pokažete humanost na delu, upravo na oba koncerta. Sad je sve jasno, valjda? ATTK, Longest Night. Sve smo se razumeli, to je važno. Igramo otvoreni poker. Pomozimo porodici Nikolu. Najiskreniji. Krenula. Dejan Todorov za Mixpultom, moje ime Miroslav Nackov, ovo je jedini radio reality show program uživo. Ja ili Bu u Dimitrovgradu, petak 31. januar, kafe Fiesta. Organizacija koncerta deo je projekta Udruženja građana Osveženje iz Pirota uz financijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Petak, 31. januar, kafe Fiesta, Dža ili Bu. Tako je. 31. januar, Dža ili Bu u Dimitrovgradu, humanitarni koncert, projekat Mladi u prvom planu. A šta je u prvom planu na početku priprema Balkanskog? Upravo ćemo saznati od šefa stručnog štaba Vojislava Aleksića. Gospodine Aleksiću, dobrodošli ponovo. Bolje vas našao, dobar dan. Odlično, znam da puno radite, non stop ste zauzeti, ali za Extra Time ste uvek slobodni. Kažite nam šta se dešava trenutno u Balkanskom i koje su to najsvežije informacije koje možete podeliti sa nama. Trenutno ne znam kako da formulišem to, da li odmičemo već u nekom pozitivnom smislu ili nam se dešavaju stvari koje nas puštaju možda i tamo gde nismo mislili da hoćemo biti. Radi se naime o tome da još uvek ne, da samo da nemamo kompletnu sliku o igračkom kadru, već nam se ispostavit će se da ćemo za sada biti možda i slabiji nego što smo igrački bili prošle polusezone. Nemanja D. Ivanov je juče informacija da će karijeru nastaviti u Bugarskoj. Aleksandar Ilić verovatno će se vratiti u redove Pirotskog Radničkog. Praktično to su dva igrača iz onog inače malog fonda igrača sa kojim smo završili jesenji deo prvenstva, tako da mi
moramo da krenemo već konačno, ja kažem to je trebalo uraditi možda i ranije, još na početku ove nedelje kad smo počeli pripreme da već imamo sliku o svemu tome, međutim ispadaju neki možda i tehnički problemi da ne možemo da ni da pogledamo igrače koje smo hteli da vidimo, igrače koje moramo dovesti sa strane, jer mi trenutno pripreme radimo sa fondom od 10 do 12 igrača, uključujući tu i tri igrača iz kadetske škole koji su nam se priključili u ovom delu priprema i za njih će već rukovodstvo kluba odlučiti da li će se priključiti nama ili će ostati tamo gde su bili jesenas. Tako da kažem, vrlo mali fond igrača, mali broj igrača, mi čak trenutno nemamo ni dovoljan broj igrača da možemo da razmišljamo o zakazivanju i nekih kontrolnih utakmica. Uglavnom, da rezimiram, da ne budem predugačak, situacija ni malo sjajna, ali nadam se da ćemo kao i mnogo puta do sada uspjeti da to u hodu uradimo onako kako treba i da se bar igrački kadar brojčano uveća. A ima li nagoveštaja da će se situacija popraviti i šta ćete verovatno konkretno pokušavate da preduzmete neke poteze, ali su oni 100% uslovljeni nekim uslovima koji moraju da budu obezbeđeni kako bi ih rešili? Upravo tako. Mi, pre svega, veliki problem je taj prelazni rok. Mi prema svakom igraču moramo da nastupimo sa pozicije kluba koji igra četvrtu ligu i svesni smo mi toga da igraču nekom neće ta četvrta liga biti onaj prvi pik i ona prva želja koju on hoće sebi da ostvari. Imamo mnogo igrača u planu, imamo mnogo igrača s kojima smo kontaktirali da bi od svega toga možda izabrali tri ili četiri koji bi ostali kod nas. Međutim, sad imamo i jedan tehnički problem gde smo planirali da već danas pogledamo nešto od igrača, međutim nemamo mogućnosti da ih smestimo sad preko vikenda, pa ćemo morati to da pomerimo za ponedeljak, međutim ajde, to nije veliki problem. Veliki problem je to da kogod igrača tražimo da već bude ovde, da se priključi pripremama, da bi sve to se kvalitetno uradilo, svi oni imaju neke kombinacije na drugom mestu, svi oni imaju neke menadžere koji ih lažu ili pod navodnicama lažu da su im obezbeđena tri drugoligaška kluba, treba da se potvrdi u koji će, da čekaju ponudu opet nekog četvrtog drugoligaša. Kažem, sve su to igrači, ja se nadam da će to na kraju, i moje iskustvo govore da će to na kraju, neki tamo zadnji dan ili predzadnji dan prelaznog roka, kad bude došao ta polovina februara, da ćemo imati i ponuda i više nego što ćemo moći da prihvatimo, ali je nevolja u tome što igrači u ovom periodu ne rade, ne treniraju, nego ih samo menadžeri seljakaju sa mesta na mesto, nude im sve, a onda se ispostavi da je ovo jedina onako prava neka varijanta za njih. I kažem, eto, pored tih tehničkih problema koje mi sebi imamo, problem je i taj što su svi naučili da se rad počne tek po završetku prelaznog roka. Naši konkurenti su, izvinjavam se ako sam malo opširan, ali naši konkurenti su već, vidim, angažovali nove igrače, čak i neke koji su kod nas bili, čak su se i nama nudili, pa mi još uvek nismo stigli. Dinamo iz Vranja je već angažovao neka pet pojačanja, neka pet nova igrača, dva od toga smo i mi bili kontaktirali, međutim nismo mogli da na vreme stupimo sa njima u onaj pravi kontakt, da dođu ovde, da budu sa nama, tako da nam polako stvari izmiču. I ja kažem, ajde da bude i ovim putem upozorenje da je stvarno krajnje vreme da se sve to zaokruži i da mi počnemo da radimo sa kompletnim igračkim kadrom onako kako radimo sa ovom, da kažem, sada polovinom. Dragi moji, sve ste čuli, vrlo iskreno, vrlo tačno, hvala gospodine Aleksiću što uvek za Extra Time govorimo realno, bez uvijanja, to je i trend Radio Televizije Caribrod. Želim vam ipak uspešan radni dan, znam da radite i pre podne i uveče, puno uspeha i nadam se da ćemo već od ponedeljka, ajde da kažemo, uvek i od ponedeljka, mislim i prošli put kad smo se čuli od Bora, od ponedeljak, dečko.
To je mantra Carigrada. Nadam se da će stvarno, da će stvarno od ponedeljka biti situacija bolja i da ću možda u nekom sljedećem javljanju moći da kažem i mnogo lepše ili povoljnije stvari. Naravno, prava prilika za to će biti sigurno naredni Extra Time u petak. Hvala gospodinu Aleksiću, želim vam uspešan radni dan, a ovo je Aljaska u epizodi Ja ili Bu i grupa Ja ili Bu. Poslušajte, ovo je otprilike kao u kampu Balkanskog sada. Yeah.
Učinjemo? Nema čekanja. Radimo kao Dragstor. Radimo kao Dragstor. Dragstor. Radio Cari Brod. Mora od nečeg da se živi. Narednu fazu ekstra tajma jedinog živog formata Dejan Dekara, Pedro Almodovar Todorov, Miroslav Nackov, samo za vas. Čuli ste Vojislava Aleksića? Čuli ste kakva je situacija u trening kampu? Nažalost, dva igrača su već otišla. Nemanja D. Ivanov, Bugarska. Aleksandar Ilić, Radnički Pirot. Nadamo se da će Balkanski sklopiti ekipu koja će zaista makar zadržati to drugo mesto koje vodi u baraž za Srpsku ligu koju mi svi tako jako želimo, ali mora i malo da radimo na tome. Imam informacije da je čitavo Vranje stalo iza Dinama. Sloga Leskovac takođe podmlađen sastav, ali 31 igrač je bio na prozivci. Tu je naravno Radnik iz Lebana. Vlasina se pojačava. Biće zanimljivo. Ali Džajli Bu dolazi 31. i doneće sigurno atmosferu kakvu smo čuli u njihovom velikom hitu Aljaska. A Dragan Jovičić, naš lutajući reporter posle Istanbula, bio u Beču i onda se vratio jači nego ikada. I sa Kamenom Georgijevim, velikim MMA šampionom i trenerom Tonija Markuleva, najavljuje njihove naredne akcije. I idemo, Jovara, rokaj, brate moj, u ekstra tajmu. Na 6. februari ще се проведе првата за година гала от веригата на Twins MMA в столичната зала Христо Ботев на Студентски град. Една от най-интересни борби със сигурност ще бъде между Камен Георгиев и Сърджан Роганович от Черна гора. На пряка телефона връзка би трябвало да е Камен Георгиев. Камен, е най-напред добър ден. Добър ден, поздрави на всички ваши слушатели и зрители. Твоя матч, който ще бъде един от най-важните и най-главните, най-интересните. Между другото, цялата гала ще има куп интересни матчове. Много хора очакват вашият като най-интересен. И какво можеш да кажеш за съперника ти и за самия матч, който ще стане между черногорския шампион по кикбокс и по другите бойни изкуства? Какви са твоите очаквания? Значи, Twins MMA набира все по-голяма популярност и все повече добри състезатели имат интерес да участват на тази верига, тъй като резултатите им, срещите им са предавани на много места. Ето, виждате, освен че в България се излъчва, значи вие ги излъчихте, ваша телевизия пуска, имате предавания в света, непрекъснатите се търсят места за нови изяви, така че не стана като интересна дестинация стана тази организация. Също Сърджан Роганович, това, което успях да науча, т.е. което успях да нагледам по интернет, е, че основно предпочита боя в стойка, има тежки ритници, търси момент да нанесе удар. Значи, той е комплексен състезател, освен че шампион по кикбокс, санта и карате. Има, поне аз доколкото знам, 7 срещи ММА. Знае, може да се бори, знае как да приключи срещите на земя, но
основната му сила е при размяната на удари. Така че предполагам, че той ще заложи на тази тактика. И респективно аз трябва да съм подготвен да неутрализирам неговите силни страни и да се възползвам от някоя негова грешка. Освен моите срещи, както знаете, Тони Маркулев ще даде реванш на Драгомир Илиев. Точно ние имахме тази чест да тук в Димитровград, в Цари Брод, да бъдем домакини на този матч. Сега е вече реванша. Тони много лесно се пребори с него последния път в септември в Димитровград. Сега какви са шансовете на Илиев? Поне по-добра съпротива да окаже на Тони Маркулев. Да, значи за мен и за Тони, пред това както виждам и за вас, се изненада този реванш. Ние не очаквахме, тъй като той е победил убедително. В Цари Брод първоначалният противник на Тони си щупи ръката и отпадна. Но Драгомир Илиев изяви желание за реванш и нямаше как да откажа. Ако в противен случай ще излезе, че бягаме от такъв матч, и заради това го направихме този матч. Той има някакви мотиви, на които, за които разчиташ, че ще се представи по-добре. Няма как да разберем на какво залага. Всъщност аз това, което си мисля, е, че неговата най-силна страна е бокса. Той в Цари Брод бокс не показа. Реши да скъси дистанците и да тръгне на събаряне. И мисля, че това му беше грешката. И според мен разчита, че този път ще използва бързите си ръце, за да победи Тони. И поне аз така мисля. Нали? Всеки си има нещо в главата, някаква идея. Това ще го видим на 6 февруари. Това напомням само, че 6-ти е четвъртък, е някой да не чака събота или неделя. Да, точно така. От другата страна, каква ще е подготовката на Тони, вашия възпитаник, за този двубой? Самия той каза, че няма да има подценяване, какво иде. След като някой ти иска реванш, значи той разчита на нещо. Няма как да бъде подценен. Даже моят съвет на това, което правим в момента, е да играе по-внимателно, да не се хвърля на размени. Знаете, че последния път тази атака, която се опита да приложи в началото, не му донесе резултати. Изкара доста тежка среща с контузии, въпреки че победи, имаше контузия след това. Така че сега ние не се интересуваме точно на какво ще реши да съперника му. Важно е Тони да е добре подготвен, да си направи тактиката, да играе разумно, да не се хвърля, да изчака от дистанция грешка на противника и тогава според обстановката да прецени какво да направи. Точно така. Последния път на Twins MMA 3, точно когато стана този матч на Тони от Димитровград, от Цари Брод, имаше броена гитка, може би към 100 души имаше от Цари Брод и околията. Те със сигурност ще са и на 6-ти в София. Какво означава тази подкрепа и за Тони, но и за вас, защото вие вече сте известен тук и със сигурност и вас ще ви подкрепят? И действително беше, те създадоха много емоционална установка. Аз лично не очаквах, че толкова много хора ще дойдат. Знаете, че миналия път не можах да участвам поради контузия. Какво означава подкрепата ми за всеки спортист? Винаги, когато залата е пълна, когато бъде подкрепен, винаги дава повече от това, което може да покаже. Особено за Тони в случая това беше много важно, тъй като в първи рунд той беше в много тежка ситуация. Даже всички изпитахме големи опасения, имахме много страхове, но подкрепата на публиката му даде сили да се върне отново в матча и във втори рунд да победи. Да, добре. Камене, благодаря ти за това късо интервю и успех на 6-ти в столичната зала Христо Ботев. Добре, благодаря и очаквам да се видим там. Да, мултилингвистик. Екстра тайм, ячи него икада. Чули сте Камена Георгиева и Драгана Йовичича.
najavili nove akcije naših superheroja. A sada, specijalno za Dragana Jovičića i Kamena Georgijeva, moj muzički pozdrav sa ICMC, a onda prava ekskluziva, zato ostanite uz nas. Dejan Todorov za Mix Pultom, moje ime je Miroslav Natko, ovo je Extra Time petkom. Posle sreće dolazi gnev, dođi da te brendiram. Ja sam made in Serbika, me zimče svih besnulja što divljaju kad ne treba. Ti si moj, ti si samo, samo moj. Imaš moj stiker i serijski broj. Ti si moj, ti si samo, samo moj. Imaš moj stiker i serijski broj. Ti si moj, malo gej, samo, samo moj. Ali ja ovom pesmom pozdravljam Kamena Georgijeva i Dragana Jovičića, velike super heroje. Ne zaboravite, Džajli Bu 31. u Dimitrovgradu. Ko je tvoja mamica? Kaži glupačo, ona boje cimeta sa paš frizuricom. Ko je tvoja mamica? Je li malena? Rodila je ženskog, sadama i ladama. Nikako Evu, nikako Lilit. Hajde digni spušteni spirit. Pucam i štikle za pucanje štikle, ima moć. I loše tike, tresni pa kresni, kresni pa kresni, bizar seks, besni i obesni, gledaj me, jer ne prolazim, ti čekaj me, jer ne dolazim, svima pričam kako mrzim te, jer moji si, pravi smo primer, oni škotski, tresni pa kresni, kresni, kresni pa tresni. Ti si moj, ti si samo, samo moj, imaš moj stiker i serijski broj, ti si moj. Da li nas ne zanima kolika je temperatura? Tmurno je. Naravno, biramo i najpoželjnije gneženju. Dimitrovgrad, Vladimir Tatano na Manov na prvo mesto, 16 glasova. Drugi, Nenad Milčev. Čuli smo njegovog šefa u prvom delu emisije, Vojislava Aleksića. 9 glasova. I Dragan Jovičić, 6. Vi to možete promeniti vrlo brzo, a pre toga prava bomba intervju. Erekcija, erekcija u treši, to je treš. Erekcija, erekcija u treši, to je treš. Erekcija, erekcija u treši, to je treš. Erekcija, erekcija u treši. To je to. Još malo. Ja ili Bu u Dimitrovgradu. Petak, 31. januar, kafe Fiesta. Kad ujutru ustaneš, ti protokol znaš. Organizacija koncerta deo je projekta Udruženja građana Osveženje iz Pirota uz financijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Petak, 31. januar, kafe Fiesta, Ja ili Bu. Nego šta? Džajli Bu u Dimitrovgradu. A sad sledi VIP intervju, boom intervju koji smo najavili u jedinom radio reality show programu uživo u ovom delu Evrope. Izuzetna mi je čast i prilika da pozdravim Dejana Milojevića, Kida, bubnjara grupe Džajli Bu. Dobrodošli po prvi put u Extra Time. Hvala, hvala i hvala vam na pozivu i nadam se skorašnjem viđenju. Sigurno, bit ćemo na licu mesta, pozivamo i sve naše slušatelje iz čitavog regiona da nikako ne propuste 31. Klub Fiestu i nastup Džajli Bu prvi put u višedecenijskoj istoriji benda. Kako se sve to vama čini, dolazite na krajnji jugoistok Srbije? Pa u zadnjih nekoliko godina se ispostavilo da je taj jug Srbije i jugoistok izuzetno dobro područje za naše svirke i da ima dosta publike. Tako da se uvek radujemo kad dolazimo u neko mesto prvi put i nadam se da će ljudi odazvati u velikom broju. Da, vi ste u jednom intervju izjavili što je stanje u državi gore, to je rock scena bolja. Čini mi se da dolaze bolji dani za rock and roll i upravo zbog toga vas nestrpljivo očekujemo u Dimitrovgradu. U pripremi razgovora ja sam vas već obavestio da će ovaj koncert imati i humanitarni karakter. Svi se trudimo da pomognemo porodicu Nikolov, pa eto,
verovatno se i vi pridružujete čitavoj toj akciji. Naravno da ćemo se i mi pridružiti i pozivam sve ljude da se odazovu na vaš poziv na humanitarnu akciju, jer uvek treba pomagati ljudima u nevolji, a rock and roll je uvek bio na strani, da kažem, pozitivnoj i pobedničkoj, tako da nadam se da ćemo biti nešto po tom pitanju. Svaka vam čast, mi smo vam jako zahvalni na svemu tome, da vam ne bi više oduzivali od dragocenog vremena, verovatno pripremate mnoge nastupe, upravo i proslavljate značajnu godišnjicu za bend, pa od vas očekujemo da čujemo koje ćete sve nastupe imati u okviru vaše, tako da kažem, jubilarne turneje. Pa dobro sad da je ljubilarna i nije, jer je već 27. godina, ali u suštini to je turneja koja je počela povodom obeležavanja 25. godine i traje već evo godinu i po dana, nikako da se završi i pretvorila se u neki never ending tour, što bi mi rekli. Ali eto sad za sledeći neki period, nastup znači Dimitrovgrad, sutra dan posle toga smo u Vranju, zatim sviramo u Beogradu na Dark Revolution festivalu, potom u Požarevcu, u klubu KB, zatim posle toga idemo u Paraćin, tako, sprema se polako. Vruće proleće. Odlično, radni naslov ove epizode jedinog radio reality show programa u ovom delu Evrope je upravo Džajli Bu. Čuli smo Aljasku, a sada poseban pozdrav za Dejana Milovića Kida, za sve članove benda. Velika zahvalnost što će nam pomoći u organizaciji ovog humanitarnog koncerta. VIP samo na 98 FM stereo. Dejane, hvala vam puno što ste se odazvali. Hvala vam i vidimo se sledećeg petka. Naravno, vidimo se sledećeg petka. Džajli Bu, čuli ste bubnjara, slušat ćete ga sad i u jednom od novih hitova. Pripremili smo ih još do kraja emisije. Ostanite uz nas. Moja sigurnost 10 kordona, moje žene imaju 8 sisa, na zidu držim kože od risa, moje govno ima 400 grama, u mašini imam 8 gigarama, moja njonja prima skoro 10 crta, vlasnik sam pale koncerta, ali pa ja sam VIP. Idemo! Uvozim čip, Extra Time, Kurtu trip, Dejan Todorov, Miroslav Nacko, Kik je pip, i otvoreni su linije 360-444 od ovog trenutka. Uvozim čip, glasajte za najpoželjnije gneženju. Vladimir Tata, Nona Mano, Nenad Milčev, Dragan Jovičić, i osvojite voucher u iznosu od 500 dinara upravo za nastup. Džajli Bu, čuli ste Dejana Milojevića, legendarnog Kida, bubnjara. Moj mandat ima četiri mandata, svaki moj radnik prima nula plata. Moja svaka ima 10 tekuna, sad mi fetiš pevece, a nekada vuna. Moje levo jaje cirka pola kila, jedan moj zalog je to je cela pila. Ja sam budućnost čovek Novakova, direktor vlasnik moći kepeva, ja sam bil. Idemo, 60444, vredne nagrade. A na koncertu će biti dodeljena i titula, pobednička titula, za najergijenna godinata, to jest najpoželjnije gneženju. Biće zabavno, budite u Fiesti 31. Budite prvo na koncertu Kuda, u Centru za kulturu, cena ulaznice 100 dinara, čitav prihod namenjen porodici Nikolov. Također, Crveni krst je pripremio kutije gde možete ubaciti vaš dobrovoljni prilog i pokažite da ste humani, dragi moji, drage moje. 360-444 samo za vas, otvoren. Nema pitanja, javite se, porazgovaramo, dobijate 500 dinara voucher u kafeo Fiesta. Sutra i sajam peglane pirotske kobasice. Gospodin Gutović ili Šojić, promoter. Se počinju u 11 sati, ekipa radio televizije Carigrad biće na licu mesta. Zabeležit će i sve ostale događaje važne
Nemojte se brinuti, nemojte vršiti pritisak, svuda mi stižemo iako smo smanjenog broja izvršilaca. Tako kaže. Prvo, dobar dan svim slušaocima. Dobar dan. Svaki medij je na svedok vremena na svoj način. Radio tu je jedin prijatelj na čovek. Idemo dalje. Idemo dalje. Čuli ste Vladimira Manova i Dragana Jovičića. Jedan je na prvom, jedan na trećem mestu našeg izbora za najergena na godinata Caribro da slada. Nastavljamo našu epizodu Jaili Bu. Ustani i kreni. Ajmo da drugi deo dana bude još efikasniji nego prvi. Ovo je ponovo Jaili Bu. Ljudi su se priključili našoj humanitarnoj akciji Pomozimo porodici Nikolo. Svaka čast. Bend sa Vračara, 27 godina na sceni. Do kraja smo pripremili neke hitove iz dalekih godina, kao juče Vesna Aleksov, koja nas je podsjetila kako je televizija Caribro zabeležila važan događaj uvođenja Avramovog dinara. Sjajno je to bilo. Pozdravi za nju, pozdravi za Nadeždu Stojanović, Borisa Lazarova, Petra Videnova, koji svi danas u redakciji rade zajedno sa nama, naravno Dragan Jovičić. Možete glasati za njega. 360-444 je ono što očekujemo od vas. Okrenite ga, to je pravi potez. Dobijemo bitke za humanost. Daj Bože da svoje bitke dobiju i Kamen Georgijev, Toni Markule, Vojislav Aleksić, svi fudbaleri Balkanskog, svi naši sportisti, košarkaši koji uskoro počinju drugi deo prvenstva. Kažu, nema ništa novo kod njih. Pa dobro, oni imaju dobar plasman, već je ostvaren na polusezoni. Javite se slobodno. Danas smo u sini. Gitarski zvuk već u nekoliko epizoda dominira. Ovo je jedan od najvećih hitova grupe Jaili Bu. 90. Javite se, ljudi. Biramo najpoželjnijih neženju. Vladimir Tatano na Manov na prvom mestu. Podržite njega ili Nenada Milčeva na drugom ili Dragana Jovičića na trećem mestu. Imate još dovoljno vremena. Slušajte nas i preko interneta. I na YouTube. Život je tek pred tobom. Bitka koju moraš dobiti. Je bitka sa samim sobom. Evo ove bubnjeve lupa Dejan Milojević Kid, koji kaže, što je stanje u državi gore, to je rock scena bolja. E sad, bolje da je rock scena malo slabija, nekako mi se čini, bar u ovim godinama. Život
dobrovoljnim novčanim prilogom pomozimo porodici Nikolovu uplatom na žiro račun 325-0700-0000-324-07-71. Crveni krst Dimitrovgrad sa naznakom za pomoć porodici Nikolov. Pomozimo porodici Nikolov. Mnogo javnih ličnosti uključilo se u humanitarnu akciju Pomozimo porodici Nikolov. Bila je ovo Vanja, novinarka i spikerka televizije Pirot, to je njen glas. Džajli Bu se aktivno uključio. Balkanski je raspoložen za to. Crveni krst naravno odmah na početku. KUD, Centar za kulturu, uključite se i vi. Okrenite 360-444 i osvojite i bonus ekstra voucher u Fiesti upravo za 31. i koncert legendarne beogradske grupe koja je 27 godina na rock sceni Srbije. Ovo je Stari rat. Kao da ničeg nije ni bilo. Džajli Bu. Nek brišu se. Idemo, idemo, idemo. Molimo, studiju smo, uživo, izvolite. Ja ne mogu da pobegnem. Doviđenja, prijetan dan. Dakle, imali smo jedan poziv. Meni najdraže osobe na svetu. Ali ona je profi, ona to razume. Uživo smo u programu, imamo i prvog našeg slušatelja za danas na vezi. A uživo ste u programu, molim vas, predstavite se. Alo, dobar dan, ovdje je Boris Dimitrov. A Borise, a kako ti provodiš ovaj petak? Slušaš radio Caribrod? Evo, u školu, radno. Haha, odlično. Čujemo se, dakle, i u dimitrovgradskim školama. Brzo, reci mi, ovaj, da li ćeš posjetiti koncert Džajli Bu? Znam da učestvuješ u koncertu KUDA i da pokazujete humanost na delu. Naravno, naravno, idem i na Džaj Bu, učestvujem i na KUDU, tako da humanitarno i petak i tako. Odlično, a ti si upravo osvojio 500 dinara, a za koga glasaš u našem izboru? Da, glasam za Nonu. Vladimir Tata Nona Manov, 17. Tako glas. Je, bro, bori se, bravo, bori se, pozdrav za sve tvoje drugare u školi, odlično. Hvala, hvala. Boris je dobio, bio hrabar, okrenuo 360-444 i dobio besplatan voucher u Fiesti, upravo za Džajli Bu, svaka čast. Momak sportista, dobar učenik, evo, aktivan je u školi, svaka čast. To da se zabeleži u elektronski dnevnik. Boris Dimitrov, svaka čast, prati elektronske medije. Elektronski medije, elektronski dnevnici. Ha! Idemo, Sabljar. Frontman, Džajli Bu. Matori Sabljar. Imamo još jedan voucher. Brzo se javite. 360-444. Boris je zvao iz gimnazije, a? Svaka čast. Idemo. To. Džajli Bu u Dimitrovgradu. Petak, 31. januar, kafe Fiesta. Kad ujutru ustaneš, ti protokol znaš. Organizacija koncerta deo je projekta Udruženja građana Osveženje iz Pirota uz financijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Petak, 31. januar, kafe Fiesta, Džajli Bu. Boris Dimitrov osvojio naš prvi voucher za koncert Džajli Bu u Fiesti 31. Ovo su rani radovi, upravo te grupe, Živeo Staljin. 48. Ljudi u košarci.
Tant. I dalje aktuelna stvar, a nastala davne 91. godine. Čuli ste sjajnog bubnjara, slušat ćete njega i njegove prijatelje iz Jaili Bu 31. Pa idemo. Živo i bambino, njegova rezolucija, živo stanje i svetska revolucija. Nadamo se da je ukinut Goli otok, inače ću biti u problemu, zato što sam pustio jedan retki rad Jaili Bua. Imamo i drugog našeg slušatelja na vezi u programu, ste, predstavite se. Ja sam Sale. Saša, molim te, ime i prezime kako biste... Sale Marinković. Ej, Sale Marinkov, Sale, ponovo gimnazija. A, kaži mi, otkri mi tajnu, kako vi slušate uopšte Extra Time? Ma, na radiju. Bravo, majstori, da ste živi i zdravi. Za koga Sale glasa u našem izboru, atraktivnom izboru za najpoželjnije gneženje u Dimitrovgradu? Za tatu, za nonu. Ha, TTK, nona, još jedan glas, 18. glas. Sale, zašto si se odlučio da glasaš upravo za njega? Najjači, najjači, najbolji. Sale, ti si osvojio još jedan voucher, lepo se provedi na koncertu Jaili Bu i odlično, ti si takođe dobar sagovornik da nam kažeš kako je na treninzima, jesi ti jedan od trojice kadeta koji je priključen prvom timu i radi naporno sa Vojislavom Aleksićem. To su pripreme, lagano se pripremamo za predstojeću sezonu, sve u kulu, tako. Sale, da ste živi i zdravi, želim ti uspešan radni dan i želim ti da se domogneš Srpske lige. Ti si naš adut, dakle Saša Marinkov, Sale Marinkov, i nije Saša nego Sale Marinkov i Boris Dimitrov osvojili vaučere, oni će ih čekati u redakciji. Momci, kad završite sa školom, pravac redakcija kod Kimija, čekaju vas vaučeri koje možete konzumirati 31. u Fiesti, Vladimir Manov, ubedljivo vodi. I vidim da će Sabljar iz Jaili Bu upravo njemu da uruči laskavu titulu. Slušamo još malo Jaili Bu, a onda sam finiš. Svaka čast gimnazijalcima. To je to. Kako je stanje u Balkanskom, iz perspektive Saleta Marinkova i Vojislava Aleksića. Dragan Jovičić i Kamen Georgijev najavili nove borbe. Naši superheroji, Dejan Milović Kid, otkrio da se i Ja ili Bu grupa, koja postoji 27 godina, uključuju akciju Pomozimo porodici Nikolov. Pomozimo porodici Nikolov. Neka to bude i poruka ove emisije, a ovo je pozdrav za devojčicu koja me zvala uživo u program i bila fina da me pusti da završim, za razliku od mnogih. Da ste živi i zdravi, bilo ovo još jedno izdanje jedinog radio reality show programa u regionu. Dejan Dekara, Pedro Almodovar Todorov i Miroslav Nacko vas ljube i očekuju narednog petka. Doviđenja.
Extra time.